spavaću sobu trebali bi uređivati vodeći se vlastitim preferencama jer to je mjesto koje mora biti ugodno. U današnjem prilogu pokazat ćemo vam kako smo uredili spavaću sobu bračnog para koji voli jednostavnost. Buduća spavaća soba bračnog para nalazi se u 15,5 kvadrata jednog zagrebačkog stana u novogradnji. Prije samih radova potrebno je definirati tlocrt i osmisliti dizajn. Budući da nam veličina sobe dopušta, ormarima ćemo odvojiti garderobni dio. Ono što je posebno zanimljivo u ovom prostoru je pozicioniranje ormara koji pregrađuje garderobni i spavaći dio. Ormari se tako neće otvarati prema krevetu, već prema improviziranom garderobnom prostoru. Upravo ovakvim smještanjem garderobe na ulaz, osim na funkcionalnosti, dobili smo i na dodatnoj privatnosti spavaćeg dijela. Kada je riječ o dizajnu, želja klijenta bila je jednostavnost. Upravo zato smo se odlučili za ravne linije elemenata, kao i kombinaciju antracit, sive nijanse i dekora drva, koja će dati dozu elegancije. Ormarom okrenutim od spavaćeg dijela dobit ćemo glatku površinu u tamno-sivoj boji, kojoj ćemo pripasati zidnu tapetu, čime ćemo diskretno razigrati prostoriju. Preostaje nam još točno definirati materijale, pa možemo krenuti s radovima. U ovoj spavaćoj sobi odabrala sam tamni pet mat koji dominira prostorijom, dok ću i veralom u dekoru drva utopliti dojam prostora. Budući da je zamišljeno da garderobni ormar bude ujedno i pregrada između spavaće sobe i garderobe, ovoga puta ćemo leđa ormara izrađivati od istog materijala koji ćemo koristiti u spavaćoj sobi, znači materijala koji se koristi za fronte. Nećemo napraviti neka obična leđa kako bi to sve skupa činilo jednu lijepu cjelinu i djelovalo zatvoreno i sa zadnje strane. Sa prednje strane ormar se koristi kao garderoba gdje se može nadopuniti raznim dodatnim priborom da ta garderoba bude potpuno funkcionalna. Vrijeme je za radove. Stigli su prvi elementi koji će oblikovati prostor spavaće sobe. Zbog ukupnog dojma, ormari su od tamno-sivog pet mata, materijala neosjetljivog na habanje te mrlje i ogrebotine. S obzirom da se ormari protežu do stropa, važno je obratiti pažnju i na unutrašnjost. Odličan primjer su skrivene ladice pomoću kojih je pametno iskorišten prostor, a garderoba je ostala vizualno ujednačena. Ormar je smješten tako da zapravo čini pregradni zid između spavaćeg i garderobnog dijela. Materijali su kombinirani tako da čine povezanu cjelinu. Zato smo za zidni panel odabrali isti dekor koji je korišten za ormare, dok su noćni ormarići dio donjeg panela koji dolazi iza kreveta. Još nekoliko detalja dijeli nas od konačnog izgleda sobe. Sve osim kreveta izrađeno je po mjeri. Time smo u potpunosti iskoristili prostor, a odabir boja dao je elegantnu notu. Krevet je bez uzglavlja jer njegovu funkciju preuzima zidni panel u sklopu kojeg su i noćni ormarići. Dio zida nosi nijansu ormara kako bi se prostor ujednačio, a ormar, uz to što odvaja garderobu, skriva pogled na ulaz u kupaonicu. Soba je gotova. Jednostavnost koju su klijenti poželjeli postigli smo ravnim plohama koje se protežu kroz cijeli prostor, ali i kombinacijom tamnog tona i dekora drva. Namještajem po mjeri odvojili smo garderobni dio od spavaćeg dijela, dok smo se u spavaćoj zoni poigrali različitim zidnim oblogama. Ukupnom dojmu pridonijet će odabir rasvjete, ali i detalja kojima ćemo upotpuniti prostor.